Kasno je i vijesti su preplavile feed. Iranski zračni prostor je zatvoren, Pentagon spreman, piloti u zraku. Sprema se izravni američki napad na islamski režim. Ljudi diljem svijeta zadržavaju dah, ali Trump u zadnji čas otkazuje. Nema napada ni intervencije. Iran ponovno otvara svoj zračni prostor, a Trump daje priopćenje za medije u kojem objavljuje da je islamski režim zaustavio sva ubojstva i pogubljenja, te da intervencija više nije potrebna. To je službeni izgovor, ali prava priča je drugačija. Saudijska Arabija, Katar i Ujedinjeni Arapski Emirati su ga zamolili da zaustavi napad. To nije samo molba. Aktivno uskraćuju pristup zračnom prostoru, a Katar im zabranjuje korištenje američke baze za napade. Zašto zemlje koje su godinama strahovale od Irana sada postaju njegove glavne zaštitnice od američke intervencije na Bliskom istoku? Uvijek postoji mnogo više slojeva priče koji često ostaju neispričani, a upravo to ćemo danas učiniti, ali malo smo požurile. Za pravo razumijevanje krenimo od početka. Ovo je Mir Kejša i JNS televizija. Vraćamo se u 1971. Sjedinjene Američke Države su u nevolji. Gube Vijetnamski rat, nemaju novca i još su u hladnom ratu s Rusijom. Situaciju pogoršava što se Britansko carstvo povuklo iz Perzijskog zaljeva, ostavljajući najveće svjetske zalihe nafte bez nadzora. To stvara ogroman vakuum moći za koji se Amerikanci boje da će ga Sovjeti popuniti. Položaj Irana kontrolira protok energije prema Europi i Aziji, a ako Rusija preuzme tu kontrolu, to bi bilo katastrofalno za Zapad. Netko to mora nadgledati, ali Sjedinjene Američke Države ne može poslati 100.000 vojnika, pa razvija strategiju dvaju stupova. Evo dogovora koji su postigli. To je podjela rada. Prvi stup je Iran, oni su snaga. Washington vidi iranskog šaha kao sekularnog i ambicioznog vođu koji želi obnoviti Perzijsko carstvo. Zato su mu prodali najnaprednije oružje, tenkove, razarače i najpoznatiji F-14, najsofisticiraniji borbeni zrakoplov na svijetu. Jedina zemlja, osim Sjedinjene Američke Države koja smije njima letjeti sada, je Iran. Zauzvrat, posao šaha je patrolirati vodama, održavati plovne putove otvorenima i osigurati da Sovjeti ne dobiju nikakve ideje. Drugi stup ove strategije dvaju stupova je Saudijska Arabija. Oni su banka, nemaju dovoljno stanovništva da bi imali veliku vojsku kao Iran, ali imaju nešto drugo. Duhovni legitimitet. Mogu se suprotstaviti komunističkim idealima, religijom i spriječiti njihovo širenje među Arapima. Što više, imaju neograničene novčane resurse. Njihov zadatak bio je održati arapski svijet antikomunističkim i stabilizirati naftna tržišta 1970-ih. Većina naftnih zemalja, poput Irana, zbog velikog stanovništva mora crpiti svu naftu kako bi plaćali račune bez fleksibilnosti. Saudijska Arabija je drukčija zbog malog stanovništva i velikih rezervi. Mogu si priuštiti i ostaviti milijune barela nafte u zemlji, što im daje rezervni kapacitet. Ako Iran pokuša ucjenjivati Sjedinjene Američke Države dizanjem cijena, Saudijska Arabija može jednostavno otvoriti ventil. Preplaviti tržište svojom rezervnom naftom i učinkovito srušiti cijenu, oni su ti koji kontroliraju cijenu nafte. Važno je napomenuti da je i njihov kralj napredan. Nije prijatelj Izraela, ali Ruse vidi kao najveću prijetnju islamu. Shvaća da su mu Sjedinjene Američke Države dobri saveznici jer mogu ponuditi rješenja za probleme u Saudijskoj Arabiji. Godine 1974. Ministarstvo financija Sjedinjene Američke Države, a potajno putuje u Rijad i sklapa petrodolarski sporazum. To je genijalnost u jednostavnosti, ali i nešto što i danas snažno utječe na svijet, a većina ljudi to ne zna. Uvjeti su jednostavni. Sjedinjene Američke Države su pristale potpuno vojno štititi Saudijsku Arabiju i, što je ključno, koristiti američku vojsku inženjera za modernizaciju tih zemalja, izgradnju njihovih vojnih baza, luka i sveučilišta, te ih pretvoriti iz pustinje u supersilu. Sjeti se, ovo je vrijeme kada arapske monarhije padaju kao muhe, tu je Egipat i ostali, a Saudijci žele zaštitu od toga.
U zamjenu za tu zaštitu, Saudici pristaju prodavati svu naftu isključivo u američkim dolarima i ulagati svoj višak profita natrag u američku riznicu. Bronca. Što to znači za nas koji nismo opsjednuti ekonomijom? Saudici koji imaju najveći višak nafte postavljaju pravila igre, a određivanjem cijene nafte u dolarima oni zapravo prisiljavaju svaku zemlju na svijetu koja želi kupiti naftu da to mora učiniti u dolarima. To iznenada čini dolar vrlo traženim, što zauzvrat stabilizira američko gospodarstvo. To vrijedi i danas. Iako živite u drugoj zemlji, znate vrijednost dolara zbog petrodolarskog sustava. Svaka zemlja mora posjedovati dolare kako bi mogla sudjelovati na tržištu nafte. Zauzvrat koriste dolare i za druge stvari kako bi pokrenuli gospodarstvo. Saudijci su Sjedinjene Američke Države uvratili ekonomsku nadmoć u zamjenu za tehnologiju i zaštitu. Sav višak novca ulagali su u Sjedinjene Države, omogućujući Sjedinjene Američke Države u rast i razvoj zbog velikih iznosa. Sjedinjene Države su podržavale Izrael, pa Saudijci nisu željeli biti smatrani cionistima. Sve je rađeno u tajnosti, a Sjedinjene Američke Države su za njih stvarale tajne, teško pratljive entitete. To je priča za drugu priliku. Sada je jasnije zašto su odnosi sa Saudijcima važniji nego što smo mislili. Možda žurim, ali američko gospodarstvo je stabilno, Saudijci snažni, a iranske vojne sposobnosti rastu. Čini se da je sve u redu do 1979. godine kada se sve raspada. Kao što smo razgovarale u našoj prethodnoj epizodi, snaga Šah Irana pada. Sjedinjene Američke Države u šoku gledaju kako im je najjači saveznik u regiji zadužen za naftu svrgnut. Ne od sovjetske vojske, već od vjerske revolucije Ajatolaha Homeinija, naše najbolje prijateljice. Ne želim trošiti puno vremena, ali budimo barem malo iskrene. To je uglavnom bila posljedica velike pogrešne procjene Sjedinjene Američke Države. A, krajem 70-ih, Washingtonu je šah već pomalo dosadio. Bio je arogantan, dizao cijene nafte zbog ega i ignorirao američke savjete, pa je Carterova administracija pogriješila. Oporba je pomislila da bi mogli surađivati s novima i da uklanjanje šaha nije loše. No, pogriješili su i nisu dobili boljeg partnera. Režim je uzeo 52 američka diplomata za taoce i proglasio Sjedinjene Američke Države velikim sotonom. Ostatak priče danas je poznat svima. Sjećate li se tehnologije koju smo dali Iranu za zaštitu od Sovjeta? Sada je u rukama ludog ajatolaha. Milijarde dolara američke tehnologije uložene u Iran sada su završile kod neprijatelja. Šah pada i Washington i Saudijska Arabija odjednom dijele iste noćne more. Nisu se bojali samo iranskog odnosa prema stanovništvu, već i dviju konkretnih prijetnji zapadnom svijetu. Novi iranski režim nije bio samo vlada, već pokret. Ajatollah Homeini otvoreno tvrdi da je monarhija antiislamska, a preuzeo je Iran i svrgnuo šaha, što smo već raspravljali. On šalje poruku religioznim ljudima u Saudijskoj Arabiji, Kuvajtu i Bahreinu. Vaši kraljevi su korumpirani. Američke marionete, ustanite i svrgnite ih kao mi. Saudijci su prestravljeni. Iran su smatrali prijetnjom koja bi mogla zaraziti njihovo stanovništvo i ugroziti granice. To je prijetnja koja ih ne zadovoljava i logistička noćna mora koja slijedi. Ovo je američki strah. Pogledajte kartu Perzijskog zaljeva. Na dnu su mala, uska vrata nazvana Hormuški tjesnac, kroz koja svakodnevno prolazi oko 30% svjetske nafte koja se prevozi morem. Ako bi Iran kontrolirao obje strane zaljeva, mogli bi jednostavno zaključati vrata, mogli bi preko noći zamrznuti gospodarstva Europe, Japana i Sjedinjene Američke Države. Plan Sjedinjenih Država i Saudijske Arabije je nemilosrdan i odnosi se na obuzdavanje, jer znaju da ne mogu izvršiti invaziju na Iran. Bio je prevelik, a planine nepristupačne. Moraju iscrpiti revoluciju do kraja. Moraju iransku vojsku toliko zaokupiti borbom za vlastiti opstanak da ne bi imala snage rušiti druge vlade. A rješenje? Pronašli su sebi izvođača radova. Odmah pored bio je Saddam Hussein iz Iraka. Bio je sekularni diktator koji je mrzio vjerske fanatike u Iranu. Dakle, ciničnim potezom Sjedinjene Američke Države i Saudijska Arabija zapravo ga podržavaju da započne rat. Saudijska Arabija daje milijarde dolara, Sjedinjene Američke Države obavještajne podatke, tehnologiju i satelitske snimke. Ne žele da Saddam Hussein pobjedi, već da Iran izgubi.
Tijekom 8 brutalnih godina, od 1980. do 1988. to djeluje. Rat je bio sigurnosni ventil, zadržao je iransku revoluciju unutar granica i omogućio protok nafte kroz tjesnac. Nakon rata, Sjedinjene Američke Države su shvatile nešto problematično. Ne možete uvijek unajmljivati lokalne diktatore za svoj prljavi posao jer bi mogli krenuti protiv vas, kao što je učinio Saddam Hussein. Bio je grozna osoba i vjerojatno ga ne pamtite kao prijatelja Sjedinjene Američke Države, iako su ga Sjedinjene Američke Države podržavale. Dakle, 1990. godine Sjedinjene Američke Države donose odluku da promijene svoju strategiju i to nas dovodi do današnjih dana. Prestaju unajmljivati izvođače i sami se sele u susjedstvo. To je prekretnica. Upoznali smo se sa stotinama tisuća američkih vojnika na Bliskom istoku. Većina tu stane. Misle da je američka intervencija u regiji jednostavno zbog toga što Amerika želi naftu, ali istina je puno složenija. Radi se o dolaru. Moramo shvatiti da odnos između Sjedinjene Američke Države, a i Saudijske Arabije nije samo vojni savez, to je pogonska soba američkog gospodarstva. Dogovor iz 1974. i danas utječe na nas. Da, to je bila čista genijalnost u svojoj jednostavnosti, ali to je ključno za američku globalnu moć. Ovo je način na koji dolar ostaje snažan. To se temelji na Saudicima. Američka spremnost da štiti kraljevsku obitelj nije bila altruistična, temeljila se na tome da oni vraćaju i ulažu te milijarde dolara natrag u američku riznicu. Sjedinjene Američke Države ima velike deficite, a gospodarstvo mu se ne urušava. Saudijci i danas stvaraju stalnu globalnu potražnju za tim dolarom i financiraju dug američke vlade. Kada Sjedinjene Američke Države šalje trupe na Bliski istok, ne štite samo naftna polja, već i vrijednost vaše valute. Posljednjih godina Saudijci su shvatili da ta zaštita iz dogovora možda nije stvarna. Zato je trenutak iz 2019. bio vrlo ključan. U ranim jutarnjim satima rujna, roj dronova i krstarećih projektila iranske proizvodnje pogodio je saudijska postrojenja za preradu nafte. To je bio precizan napad koji je za nekoliko minuta onesposobio oko 50% proizvodnje nafte u Saudijskoj Arabiji. Saudijci su, podsjećajući na dogovor, kontaktirali Bijelu kuću i očekivali američki vojni odgovor Iranu jer je to bio dogovor. Mi dajemo naftno tržište, a vi nama zaštitu. Odgovor je bio iznenađujuć jer je Trump rekao da je napad bio nesretan. To je napad na Saudijsku Arabiju, a ne na Sjedinjene Američke Države, zato ne želimo intervenirati. On je oklijevao, pa nije bilo američkog protuudara. Tada se računica u Saudijskoj Arabiji promijenila. Shvatili su svoju ranjivost i ugroženost ekonomske budućnosti. Njihova vizija 2030 projekt vrijedan $1 bilijun za odmak od ovisnosti o nafti i izgradnju futurističkih gradova poput Naoma bila je kao u staklenoj kući. Vidite, Saudijci razumiju da nafta sada postaje sve manje važna. Naravno, nafta je i dalje vrlo važna. S dolaskom zelene energije zemljama će trebati novi izvori za pokretanje gospodarstva. A Saudijci računaju na izgradnju globalnog turističkog i tehnološkog središta. Ali ako iranske rakete padaju na vaše zračne luke, turizam i tehnologija se zapravo neće razvijati. Shvaćaju da ako Sjedinjene Američke Države ne bi ratovale s Iranom, moraju umiriti Iran i tu stvari postaju pomalo opasne. Kao što smo rekli, Saudijska Arabija i Iran bili su ideološki neprijatelji kad je Homeini došao na vlast, ali sada Saudijci to shvaćaju. Čekaj malo, možda biti na strani Zapada i nije baš najpametnija stvar za nas. Možda bi bilo bolje da posredujemo u mirovnom sporazumu s Iranom radi naše sigurnosti. Saudijska Arabija i Iran u ožujku 2023. obnavljaju odnose uz posredovanje Kine, ne Sjedinjene Američke Države. Saudijci su uzeli policu osiguranja jer znaju da Iran ovisi o Kini, velikom kupcu njihove nafte, pa su Peking uključili kao jamca. Saudijci su osigurali da bi Iran napadom ugrozio i vlastitu ekonomiju. No, pogledajte koga su odabrali za partnera. Saudijci tiho mijenjaju smjer, dok su se prije fokusirali na Zapad i Ameriku kao svoje partnere. Sada gledaju prema Kinezima i Irancima što Amerikanci primjećuju. To je pomalo problematično.
Imajte na umu usput da je dogovor koji Saudijska Arabija ima s Iranom radi zaštite vlastite lokacije sklopljen s trenutnim režimom. Ako Sjedinjene Američke Države svrgne ajatolaha i promijeni režim, dogovor Saudijske Arabije i Kine postaje ništavan. Saudijci gledaju na pad mula i zapravo ne vide oslobođenje za iranski narod za koji ih nije ni briga. Oni vide kaos koji bi uništio njihovo gospodarstvo, pa su Saudijci ironično postali glavni branitelji postojećeg stanja u Iranu. Ovo je zabrinjavajuće za Sjedinjene Američke Države ako Saudijci traže zaštitu od Kine i Katara, jer im dogovor o petrodolaru više nije potreban. Ako počnu prodavati naftu u džuanima, američka ekonomska nadmoć je ozbiljno ugrožena. Situacija se dodatno komplicira. Saudijci, iako nisu zapadnjaci, tradicionalno su bili usklađeni s Ujedinjeni Arapski Emirati, na Bliskom istoku, Dubaj. Obje su nacije bile dio anti-islamističkog bloka, a to je bilo značajno jer čine ogroman dio Bliskog istoka. To su moderne autokracije koje muslimansko bratstvo i Hamas vide kao prijetnju vlasti. S druge strane imali ste Iran i Katar, oni su bili drugačiji, oni su bili pokrovitelji političkog islama. Katar je domaćin muslimanskog bratstva, Iran podržava Hamas i Hezbolah. Saudijska Arabija i Ujedinjeni Arapski Emirati godinama su saveznici u održavanju stabilnosti i suzbijanju islamističke revolucije. Ali prije nekoliko tjedana ta se struktura promijenila. Naslov koji je mnogima promaknuo otkriva sumnjiv novi smjer Saudijske Arabije, primjetan još 2023. ako ste pratili. Počinju udaljavati se od starih prijatelja u Ujedinjenim Arapskim Emiratima i zbližavati se s Katarom. Izvještaji navode da Saudijci podupiru snage koje se bore protiv separatista koje podržavaju Ujedinjeni Arapski Emirati na jugu Jemena. To nije bila samo čarka, već znak puno dubljeg problema. Saudijci i Emirati sada su ogorčeni ekonomski rivali, natječu se za isti strani kapital i regionalni status. Saudijci osjećaju da ih Ujedinjeni Arapski Emirati potkopava i pokušavaju se učvrstiti kao nadmoćna sila na Bliskom istoku. Odlučili su da je vrijeme da prekinu taj odnos Ujedinjeni Arapski Emirati, ali ne napuštaju samo Ujedinjeni Arapski Emirati, oni odbacuju zapadnjačko razmišljanje. Približavajući se Kini, Kataru, koji im mogu izuzetno pomoći financiranjem ako njihov projekt 2030. pođe po zlu, oni se na mnogo načina priključuju strani koja je vrlo problematična. To pokazuje zabrinjavajući smjer za iduće godine, jer Saudijci strahuju da financijska preobrazba ide presporo. Traže nove prijatelje koji nude različite stvari, a tu se pojavljuje Katar. Katar dijeli veliko plinsko polje s Iranom, zbog čega je uvijek imao radni odnos s Iranom. Saudijska Arabija okreće se Kataru, udaljava se od Ujedinjeni Arapski Emirati, a i time pokušava osigurati sigurnost. Oni surađuju s katarsko-iranskom osi ne iz ideoloških razloga, već zato što Katar može posredovati s Iranom radi sigurnosti njihova kraljevstva. Ovo je vrlo zabrinjavajuće za Sjedinjene Američke Države. Ne tvrdim da je promjena Saudijske Arabije i Katara jedini razlog zašto Sjedinjene Američke Države nije napao Iran. To možda nije dovoljan odgovor, ali reći ću, ovo označava veliku promjenu u bliskoistočnoj geopolitici, koja utječe i na Sjedinjene Američke Države. Saudijci se udaljavaju od američke zaštite i okreću regionalnoj integraciji s bivšim neprijateljima. O tome se premalo govori. Saudijci su postigli dogovor s Iranom, što je prije bilo nezamislivo. Ako se režim promijeni, oni to ne žele čak i ako je užasan. To je dodatni razlog zašto nisu uzbuđeni, čak i ako to znači pad bivšeg ideološkog neprijatelja. Ideologije postaju prepreka kada su financije napadnute. Mediji su kao i obično nemarni i daju samo dijelove priče bez šire slike. Vjerojatno ste vidjeli oko 100 članaka o tome kako bi Sjedinjene Američke Države trebale intervenirati u Iranu, ali kladimo se da je dio te priče izostavljen iz narativa. Znate li za petrodolar? Zašto raspravljati o glavnom faktoru odluke kad možemo fokus staviti na politiku osobnosti? Sve je ovo važno, ali još ne objašnjava zašto ja, kao Izraelka, govorim o tome. Ne brinite, sve ima smisla. Zanima me gdje to ostavlja Izrael, jer moramo gledati dalje od naslova dok se mediji fokusiraju na mogućnost mirovnog sporazuma između Saudijske Arabije i Izraela. Prava igra tiho se odvija ispod površine. Znamo da je javna normalizacija trenutno zapela. Ne možete biti prijatelji s Izraelom i istovremeno umirivati iranski režim.
Ali Izrael je prije nekoliko godina shvatio da se ovdje ne može osloniti na diplomaciju ili dogovore. Trebate imati utjecaj, trebate biti neophodni i tu dolazi do izražaja strategija koju trenutno vidimo. Unatoč svom utjecaju na Sjedinjene Američke Države Saudici i dalje imaju ogromnu geografsku ranjivost. Cijelo njihovo gospodarstvo ovisi o izvozu nafte. I trenutno je ta nafta zarobljena između dvije opasne uske točke, tjesnaca Hormuz u Perzijskom zaljevu i onog u Crvenom moru. Oba su pod kontrolom Irana ili saveznika. I ako izbije rat i tjesnaci se zatvore, saudijsko gospodarstvo staje. Kina to ne može riješiti, Katar to ne može riješiti, ali pogodili ste, Izrael je jedini koji to može već posljednje 2 godine iza zatvorenih vrata. I dok smo mi vodili borbe na više frontova, Izrael je postavljao temelje za povezivanje saudijske mreže naftovoda s izraelskom. Sjetite se, Izrael ima pristup Europi. Ova infrastruktura stvara siguran put koji potpuno zaobilazi iransku mornaricu, šaljući saudijsku naftu, umjetnu inteligenciju i podatke izravno do Sredozemlja i u Europu. To mijenja stvarnost. Saudici bi mogli tražiti političko pokriće od Kine, ali njihova ekonomska veza sa Zapadom sada ide kroz Izrael. Ovo je način izgradnje stabilnosti na Bliskom istoku, ne toplim osjećajima i samitima, već hladnom nužnošću. Saudici nas ne moraju voljeti, samo trebati. Izrael se sada prikazuje kao ključna prednost bez koje kraljevstvo ne može opstati, a genijalnost toga je zaista impresivna. Premijer Netanjahu javno izjavljuje da želi smanjiti ovisnost o Sjedinjene Američke Države a većina misli da misli samo na isporuke streljiva ili veta u Ujedinjeni narodi To nadilazi vojnu pomoć. Riječ je o shvaćanju da budućnost svjetske ekonomije može biti na Bliskom istoku i o zaštiti vlastitih interesa. Cilj igre je biti doživljen kao prijatelj, a ne kao slučaj za milostinju. Nevjerojatno mi je da se ova infrastrukturna strategija planirala i razvijala tijekom rata na više frontova. Dok su izraelske obrambene snage, ove snage ratovale u Gazi i Libanonu, stratezi su gradili temelje buduće ekonomske dominacije. To je čista genijalnost. Gdje smo sada u ovoj složenoj i neizvjesnoj situaciji? Moramo shvatiti da je Trumpovo približavanje Kataru i Saudijskoj Arabiji namjernije nego što smo mislili. Teško ih je učiniti neprijateljima. Njihova odluka utječe na sve Amerikance, bez obzira shvaćaju li to. Ako će se okretati antizapadnim ideologijama, Amerikanci bi trebali znati da im šalju vrhunsko oružje. Kao i s Iranom, to je rizik poznat Amerikancima, ali Izrael tiho osigurava svoje oklade. Mi se udaljavamo od potpune ovisnosti o Zapadu i Sjedinjene Američke Države kao našim jedinim braniteljima. Umjesto toga, gradimo vlastite dugoročne police osiguranja za sigurnost. I nismo jedini. Pogledajte Sjedinjene Američke Države. Zašto mislite da su iznenada odlučili tražiti naftu iz Venezuele? Jer ni Washington više ne želi ovisiti o zaljevskim saveznicima. Još je neizvjesno, ali ovo su uzbudljiva vremena. Bliski istok je najzanimljivije mjesto na svijetu i pouka je jasna. Ne bismo se trebali boriti da tražimo usluge, ne bismo trebali moliti za savezništva. Trebali bismo postaviti poluge moći kako bismo osigurali da naši potencijalni neprijatelji zapravo ovise o nama. To se upravo događa. Sve manje ovisimo o Sjedinjene Američke Države i postajemo polujednaki partneri. Šekel ide jako dobro i isto to radimo sa Saudicima. Ne tražimo od njih da nas vole, samo se pobrinemo da ne mogu živjeti bez nas i to mi zapravo funkcionira. Ja sam Ira K. Vidimo se uskoro.